Dakle, spominjali ste da pretres, da zakon regulira pretres novinara, njihovih stanova, elektronike, da su novinari jako zaštićeni. Ako smo zaista toliko zaštićeni i ne može doći do pretresa, kako će se ovaj zakon onda provoditi? Kako ćete naći ko nam je odao informaciju? A gledajte, zakon dakle propisuje... Ima li smisla ovaj zakon? Da zakon nema smisla i da takva, takav članak ili takva formulacija nema smisla, onda sigurno ne bi bila u svim drugim državama i Europske unije i šire. Dakle, vi imate države koje imaju puno strožije zakone. Ako konkretno pričamo za ovo kazneno djelo, ono što mora biti vrlo jasno, mi trenutno sada u kaznenom zakonu imamo dakle izvide koji su tajni, istraga koja je nejavna i ona je sa razlogom nejavna, zato što vezano za uvid u spis prikupljanje dokaza ima samo mali krug ljudi uvid koji su privilegirani da rade na tim mjestima i sa razlogom javnost nema uvid u te podatke. Nakon prikupljenih dokaza činjenica, ukoliko postoji osnovana sumnja, ide se u javni dio istrage, odnosno u početak suđenja. Sudovi su ti koji odlučuju da li je neko kriv ili nevin i to je isto ključ. Dakle, mi imamo jednu lošu praksu u Republici Hrvatskoj suđenja prije suđenja. Dakle, to je nedopustivo, to nema ni u jednoj normalnoj zemlji, onda sudovi kod nas ne bi trebali postojati. S druge strane, istraga koja je sada nejavna je bila tajna od 2008. do 2013. I kada je Republika Hrvatska ulazila u Europsku uniju, nitko niti jednom nije prigovorio na taj dio da je istraga tajna. Kasnije smo imali i odluku Ustavnog suda iz 2012. godine koji je, čini mi se, 48 članaka kaznenog zakona mijenjao i nije mijenjao taj dio gdje je istraga tajna. Prema tome nikada ništa to nije bilo sporno. Sada želimo samo dodatno ojačati i sačuvati prije svega postupak kazneni, odnosno probitke kaznenog postupka, žrtvu kaznenog postupka, presumpciju nevinosti i pravo na pravično suđenje. To su u stvari ustavna prava svih građana Republike Hrvatske sa ovim dijelom vezano za interes javnosti koji je apsolutno opravdan i javnost mora znati i mora imati podatke, smo stavili i stavak 3. A postoje dakle nadležna tijela Republike Hrvatske kojima je i zakonska uloga obavještavati javnost na objektivan i točan način. Jer ako netko pusti protuzakonito i selektivno samo dio određenih informacija kako bi nekome presudio, nanio štetu, onda to nije javni interes. Javni interes građana Republike je da imaju objektivne i točne informacije i na temelju njih da donose svoje sudove. Ok, ali kako ćete provoditi ovaj zakon ako nećete pretraživati elektroniku novinara ili saznati koji izvod? A dakle, gledajte, imate... Zašto je onda isto tako, vaši europarlamentarci su u parlamentu digli ruku za EMF-u, krovni zakon o slobodi medija koji stupa na snagu krajem ožujka ili početkom travnja, koji govori o tome kako pretres novinara nije dozvoljen. Kako je onda to? Kako ste to uspjeli pomiriti u politiku Europskoj uniji ovdje? Dakle, upravo sam vam rekao i citirao ranije da postoje tri zakona koja imaju članke vezane za sigurnost, odnosno za prava, neovisnost, nepristranost rada novinara, da novinari niti pod jednim dijelom ne mogu biti kazneno gonjeni za svoj rad, ne trebaju otkrivati svoje izbore i članak 262 Zakona o kaznenom postupku koji govori o privremenom oduzimanju predmeta se ne odnosi na novinare. S druge strane, ovaj dio vezano za, što ste rekli, europarlamentarce, pa dakle mi u Hrvatskoj imamo zakon o medijima koji je bio u radnoj skupini, koji će nakon izbora doći u javno savjetovanje gdje će dakle sva zainteresirana javnost i stručna i nestručna i obična, kako bi rekli, mogla sudjelovati u izradi toga zakona koji je krovni zakon za medije i tim onda zakonom ćemo još dodatno osnažiti i eventualno ako budu neki problemi učvrstiti. A ovaj dio što ste pitali kako se provodi, pa dakle mi sada imamo sve ove zakone koji se provode sukladno djelokrugu različitih institucija, dakle imamo DORH, imamo USKOK, imamo Ministarstvo unutarnjih poslova i nema tu nikakvih problema. I samo za taj komentar na izvješće Vijeća Europe koje je upozorilo da ovim zakonom zapravo dolazimo do nekakve demokracije, gušenje sloboda medija, najavljuje se i nekakav dolazak misije u Hrvatsku koji će pregledati da li, taj zakon izvješće u skladu sa Europskom unijom. Evo, hvala lijepa na tom pitanju. Mislim da je to dobro da smo i danas mogli vidjeti još jedan lažan spin, dakle oporbe, još jedan pokušaj oporbe da građanima nametne nešto što uopće ne stoji. Dakle, u ovome izvješću Vijeća Europe, prije svega,
a i sam evo kolega Hajduković u svojoj replici je iznio i pobio, dakle, oporbu, se spominje zakon o medijima. Dakle, mi danas na dnevnom redu Hrvatskog sabora imamo izmjene tri zakona. Zakon o zakon o kaznenom postupku i zakon o nasilju u obitelji. Ono što moramo znati, a što oporba ili namjerno ne zna ili je namjerno prešutila javnosti, to je dakle da postoji platforma za sigurnost novinara koja djeluje u krilu Vijeća Europe i koja od država prima određene primjedbe što se događa na terenu. Te primjedbe se onda šalju stalnom vijeću država članica u Vijeću Europe, dakle Republika Hrvatska ima svoje stalno vijeće, dobije te primjedbe i onda država članica odgovara na te primjedbe i prigovore. Republika Hrvatska nije dobila niti jedan prigovor vezano za ovaj zakon o kojem sada raspravljamo, dakle vezano za izmjene o curenju informacija iz nejavnoga dijela istrage. Republika Hrvatska je dobila, dakle, prigovor, odnosno upit vezano za zakon o medijima i tu je Republika Hrvatska uputila svoj odgovor. Dakle, ovdje vidimo jednu, ja bih rekao, zlonamjernu i tendencioznu pokušaj oporbe da jedan zakon o kojem se uopće ne raspravlja danas medijima prezentira kao packu Vijeća Europe vezano za izmjene ovoga zakona, ali evo, kažem, već sami sebe su danas razotkrili i ono što je ključno i bitno, dakle, da vezano za ovaj dio prigovora nema, a sve ono drugo što bude bilo kasnije na dnevnom redu, kao što sam rekao, ćemo ići da doprinese i kvalitetnijoj i boljoj radnim uvjetima novinara, ali i njihovoj i nepristranosti, neovisnosti i sigurnosti njihovog radnog mjesta. Ovo je sve što za kraj vezano za migrante, dakle u suzbijanju krijumčarenja, najavljena suradnja policije nekoliko država koje su pod ingerencijom na Europola, o tome je među ostalim raspravio jutros i saborski odbor za unutarnju politiku, hoće li ovo što sam spomenuo doprinijeti u suzbijanju krijumčarenja? Vjerujem da sve ono što ide u smjeru zajedničkog rada država članica za suzbijanje nelegalnih migracija može samo doprinijeti prije svega i sigurnosti hrvatskih granica, ali i igra jednu bitnu i aktivnu ulogu. Vidjeli smo da i prilikom posjeta premijera Bosne i Hercegovine je bilo razgovora vezano za Frontex, odnosno da europska policija dođe na granicu Bosne i Hercegovine sa Hrvatskom, da time pomogne Bosni i Hercegovini za kvalitetnijom i boljom obranom njihovih granica. S druge strane vidimo i prilikom ulaska Republike Hrvatske u Schengen da preko 260 kriterija koje smo trebali ispoštovati smo uspjeli, da imamo, dakle, stvarno kvalitetne vanjske granice, da imamo hrvatsku policiju koja 24 sata sa najmodernijom opremom čuva i brine i o granicama i o hrvatskim građanima i vjerujem da i ova današnja, dakle, informacija vezana za Europol, ali vezano i za Frontex, će donijeti samo tome da Republika Hrvatska bude sigurnija, stabilnija i hrvatski građani budu i sigurni i mirni.